Međlis islamske zajednice Livno objavio je na svojoj Facebook stranici snimak muškarca koji je urinirao u krugu džamije Čurčinica. Iz Međlisa islamske zajednice Livno poručili su kako su zgroženi postupkom koji se vidi na snimci nadzora. Ovo objavljujemo kao javno prokazivanje osobe koja je urinirala u krugu džamije Čurčinice, dok ga njegovo vrlo društvo čeka. Nije ovo nekakav poseban slučaj, niti je ekskluzivan za našu džamiju. Svugdje se dešavaju ovakvi slučajevi, ali je velika razlika što je džamija u potpunosti pokrivena video nadzorom i uvijek ćemo ovakve sadržaje objavljivati, poručili su. Dodaju da ukoliko neko pozna identitet ove osobe u bijeloj majici, da se javi privatno.